druga poslanica svetoga apostola Ivana. Od starješine izabranoj gospođi i djeci njezinoj, koju ja ljubim u istinu i ne samo ja, nego svi koji poznaše istinu. Za istinu koja u nama stoji i bit će s nama do vijeka. Da bude s vama blagodat, milost, mir od Boga Oca i od Gospoda Isusa Krista, Sina Očeva, u istini i u ljubavi. Obradovah se vrlo što nađoh neke od tvoje djece koji hode u istini kao što primismo zapovijest od oca. I sad molim te, gospodjo, ne kao da ti novu zapovijest pišem, nego koju imamo od početka, da imamo ljubav među sobom. I ova je ljubav da živimo po zapovijestima njegovim. Ova je zapovijest kao što čuste iz početka da u njoj živite. Jer mnoge varalice iziđoše na svijet koji ne priznaju Isusa Krista da je došao u tijelu, ovo je varalica i antikrist. Čuvajte se da ne izgubimo ono što smo zaradili, nego da primimo platu potpuno. Koji god prestupa i ne stoji u nauci Kristovoj, onaj nema Boga, a koji stoji u nauci Kristovoj, onaj ima i Oca i Sina. Ako kod dolazi k vama i ove nauke ne donosi, ne primajte ga u kuću i ne pitajte se s njim jer ko se upita s njim prima dijel u njegovim zlim dijelima. Mnogo bih vam imao pisati, ali ne htje do hartijom i mastilom, jer se nadam da ću doći k vama i iz usta u usta govoriti da radost vaša bude ispunjena. Pozdravljaju te djeca tvoje sestre izbrane. Amen.